Zagreb, imam par koncerata, nastupam sa Filipom Fantonijem, zagrebačkim kantatorom i sa Mirom Kadovićem, saksofonistom iz HRT Big Banda. Idemo na vlak za Schiphol, aerodrom u Amsterdamu, nakon toga avion za Zagreb, putujem sa KLM-om. Danas još imam probu, tako da će danas biti dug dan, ali bit će fora. Dolazim doma. Ovaj sat u amsterdamskoj zračnoj luci Schiphol je djelo nizozemskog umjetnika Martina Bassa, nastalo 2016. godine. U stvari je to 12-satna snimka njega kako crta kazaljke, briše ih i ponovno crta sljedeću minutu. Čovjek koji se nalazi u satu nosi plavi kombinezon, a u džepu ima žutu krpu. Ove dvije stvari zajedno sa crvenom kantom koja stoji pokraj njega su zamišljene da budu svojevrstan omaž poznatom nizozemskom umjetniku Mondrianu. Ovo umjetničko djelo možete vidjeti na internacionalnom terminalu zračne luke Schiphol u Amsterdamu. Evo me ljudi, u Zagrebu sam i stvarno uživam. Sletjela sam oko 4 sata, sad je 10 do 6, pojela sam pljeskavicu i bila je divna. Zagreb je apsolutno predivan, znači divno vrijeme, plavo nebo, lišće posvuda, sve toliko puno boja i ovo je predivan zalazak sunca. Baš mi je to falilo. Evo me u backstage-u, danas nastupamo sa Mirom Kadovićem i Davidom Gazarovim. Imamo Pavla Jovanovića na gitari i Bojana Skočilić na basu i ja sam na bubnjevima. Sviramo neke autorske stvari u sklopu programa Jazz Point u Centru za kulturu Novi Zagreb u Remetincu. To se Miro zagrijava u drugoj sobi. A sada vam malo pokažem backstage. Evo ga, mikrovalna. Imamo sve što nam je potrebno. Umjesto rakije, čista izvorska zagrebačka voda. Onda sok od jabuke i smokići, štapići, neko suđe, možda i mogli kavu skuhati. Da vidimo šta ima ovdje sve. Ideš, Miško. Imamo ovdje 4 vrste kave. Ali ovo čaj. Od konoplje. A nije. Urološki čaj. Ok. Dobro. Kad se čokolada i mlijeko vole. Ovo je prava džezva. Takozvana litrenjača. Vidi ovo, velika je ko pol moje glave. Ovo je za ljude koji su jako umorni. Za ljude koji vježbaju cijeli dan, kao mi, imaju probe, snimanja, na veće koncerte. Miro Kado, samo za vas, u našem gradu. Znaš ti da sam ja ovdje nastupala sa likovnim radom? Sa likovnim neradom nastupala u osnovnoj školi, Bojane. Dosta solidno. Naslikala sam neku tičurinu i izložili su je ovdje. Ovo je nova novcata dvorana u Novoj Gradiški, zapravo nije nova, ali je novo renovirana, super izgleda, sound je poprilično dobar i backstage je isto poprilično dobar. Vidjeti backstage. Vidio, svako ima svoj špigl.
Ajde jebate. Molimo vas, pričekajte. Hvala vam. Želimo vam ugodnu i sigurnu vožnju. Dosta solidno. Ugodnu i sigurnu. Sigurnost i povjerenje Scotch Trans. Nesigurnost i nepovjerenje. Nesigurnost i pronevjerenje. Vaša nesigurnost, naša je misija. Evo me ljudi, stigla sam doma nakon svirke u Novoj Gradiški. Ovo je bio stvarno lud tjedan. Mislila sam da kad ću doći iz Nizozemske malo u Zagreb da ću se uspjeti odmoriti, ali odmora nije bilo. Svirka je prošla danas super. Ovo je bio 3. put da sviramo u ovoj postavi zajedno i stvarno mi je drago što sam imala priliku svirati sa Davidom Gazarovim i naravno sa Mirom Kadovićem, Bojanom Skočilićem i Pavlom Jovanovićem. Hvala vam svima što ste gledali ovaj vlog, nadam se da vam se svidio. Ako već niste, čekirajte i moju seriju Život u Nizozemskoj, kojem pokazujem točno kakav je život u Rotterdamu. Pretplatite se klikom na ovaj lijepi crveni gumb jer svake nedjelje izbacujem po jednu epizodu i nadam se da se vidimo u sljedećoj. Bok!